Pozdrav svima ljudi, ja sam Jokeb, evo ga. Sada slijedi jedan kratki video, kao što možete vidjeti. Chicken dinner. Ovo nije moj, ovo nisam ja snimio, ali sam sudjelovao u ovom chicken dinneru, tako da ako će vam se svidjeti ovaj chicken dinner, ostavite like, subscribe se ako još niste, ajmo do tih 200 subscribera. Ništa, vidimo se u idućem klipu, do tada, veliki pozdrav.